Kako pobijediti svoje neprijatelje bez svađe i ljutnje. Broj 1. Ostati smiren. Kada se suočavamo s nekim tko nas izaziva, lako je izgubiti kontrolu nad svojim emocijama, no ostajući smiren, šaljemo jasnu poruku da smo u kontroli i da nas ne mogu izbaciti iz takta. Smirenost nam omogućava da bolje razmislimo prije nego reagiramo, te da izbjegnemo impulsivne reakcije koje bi mogle pogoršati situaciju. Smirenošću također nastupamo iz mjesta moći, jer dok se druga strana gubi u ljutnji, mi ostajemo u kontroli i time drugoj strani pokazujemo zrelost i staloženost. Broj 2. Komuniciraj otvoreno i asertivno. Jasna i asertivna komunikacija ključ je za smirivanje sukoba. Umjesto da napadamo ili branimo se, trebali bismo otvoreno i mirno izražavati svoje misli i osjećaje. Recimo što nas smeta i zašto, ali bez agresije. Korištenje ja izjava, poput osjećam se povrijeđeno kada, ... može pomoći da izbjegnemo optuživanje i usmjerimo razgovor prema rješavanju problema, umjesto prema stvaranju novih konflikata. Broj 3. Postavi granice. Važno je postaviti jasne granice i očekivanja u interakciji s neprijateljima. Granice pomažu u zaštiti vašeg emocionalnog zdravlja i sprječavaju eskalacije sukoba. Naprimjer, možete reći: razumijem da se ne slažemo, ali želim da razgovaramo s poštovanjem. Molim te, izbjegavaj vrijeđanje. Postavljanje granica pokazuje da ste spremni na dijalog, ali nećete tolerirati nepoštovanje. Broj 4. Razumijevanje perspektive druge osobe. Pokušaj se staviti u cipele druge osobe i razumjeti njihove motive i osjećaje. Često naši neprijatelji imaju svoje razloge zašto se ponašaju na određeni način, a razumijevanje tih razloga može nam pomoći da pronađemo zajednički jezik. Pokazivanje empatije i suosjećanja može iznenada preokrenuti situaciju i otvoriti vrata za mirno rješenje sukoba. Možda otkrijemo da neprijateljstvo proizlazi iz nesporazuma ili osobnih problema koje druga osoba ima. Broj 5. Fokusiraj se na rješenje, a ne na problem. Umjesto da se zadržavamo na negativnim aspektima situacije, usmjerimo se na pronalaženje rješenja. Ponekad je potrebno priznati da se ne slažemo, ali možemo raditi zajedno na traženju kompromisa koji će biti zadovoljavajuć za obje strane. Ovo uključuje otvorenost za pregovore, fleksibilnost i spremnost da se čuje i uvaži mišljenje druge osobe. Fokusiranje na rješenje može transformirati sukob u priliku za suradnju i rast. Broj 6. Pronađi zajednički jezik. Jedna od najboljih načina za smirivanje sukoba je pronalazak zajedničkih interesa ili ciljeva. Ako možete identificirati područja gdje se vaša mišljenja ili interesi preklapaju, možete izgraditi temelje za konstruktivan dijalog.
Pitanja poput što možemo učiniti da oboje budemo zadovoljni, mogu preokrenuti sukob u zajednički problem koji treba riješiti. Broj 7. Vježbaj samokontrolu. Razvijanje samokontrole ključno je za izbjegavanje konflikata. Ovo može uključivati tehnike poput dubokog disanja, kratke šetnje ili jednostavno uzimanje nekoliko trenutaka da se smirite prije nego reagirate. Kontrola svojih emocionalnih reakcija daje vam prednost u sukobu jer vam omogućuje da razmišljate jasno i djelujete promišljeno. Broj 8. Potraži pomoć treće strane. Ako sukob postane previše intenzivan i osjećate da ga ne možete sami riješiti, razmislite o uključivanju neutralne treće strane. Medijatori, savjetnici ili čak pouzdani prijatelji mogu pomoći da se situacija razjasni i pronađe pravedno rješenje. Treća strana može donijeti objektivnu perspektivu i pomoći objema stranama da razumiju jedni druge bolje. Broj 9. Pronađi unutarnji mir kroz molitvu ili meditaciju. Duhovne prakse poput molitve ili meditacije mogu pomoći u pronalaženju unutarnjeg mira i smirenosti. Ovakva redovita praksa može smanjiti stres i povećati vašu sposobnost da se nosite s teškim situacijama bez ljutnje. Ove tehnike vam pomažu da ostanete fokusirani i uravnoteženi, što je ključ za uspješno rješavanje sukoba. Upamtite, ostajući smiren, razumijevajući drugu osobu, komunicirajući asertivno i fokusirajući se na rješenje, možemo preokrenuti negativne situacije u pozitivne ishode. Hvala vam što ste gledali. A ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal za više sadržaja. Vidimo se uskoro!